Hoćemo ista prava kao ljudi. Živjelo smeće! Više smeća, manje cvijeća. Dolje cvijeće! Smeće je dobro za sve. Gore smeće! Puste metle dolje i usavače. Tako je! Želimo više smeća, a manje ljepote. Da! Ne treba nas reciklirati. Živjelo smeće! Hoćemo svoj vlastiti svijet. Da! Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu Dobre klape. Danas intervjuiramo gospođu Smeće, slavnu političarku. Dobar dan. Je li dobro biti smeće? U ovo vrijeme pogotovo je teško i užasno biti smeće. Previše se reciklira i premalo se zagađuje. Zašto se borite za svoja prava? Jer nam je dosta toga da samo cvijeće i priroda dobe slavu, a mi samo nestajemo. Što mislite o nama ljudima? Mislimo da ste okrutni, zbog toga što ste sad i smanjili proizvodnju smeća i počeli još više reciklirati. Za što zastupate? Zastupamo za bolji život za smeće, te manje recikliranja i cvijeća. I evo to je bilo to. Nadajmo se da je svijet dovoljno velik i za smeće i za ljude. Doviđenja.